Hrvatska zajednica tehničke kulture, 60 zlatnih godina. Upravljački sustav za niskopodne tramvaje, najbolja ovogodišnja inovacija. Jednostavnom dosjetkom Nikola Batistić čisti vrt od puževa. Saznajte tajnu uspjeha obitelji Marić iz Kanfanara. Na putu prema Europi, 3. konferencija korporativnih rizničara i IBA, sajam novih tehnologija u pekarstvu. Vodimo vas u Opatiju i Minhen. Heureka vam kao i uvijek donosi najnovije vijesti o pametnima i kreativnima, koji ovaj svijet čine boljim i sadržajnijim. Oko 320 inovacija iz 15 zemalja bilo je izloženo na sajmu inovacija ARKA 2006. održanom potkraj rujna u sklopu jesenskog zagrebačkog velesajma. Ovogodišnja ARKA u usporedbi s prošlogodišnjom ipak bila življa, a posjetitelji su umjesto plakata mogli vidjeti i neke već komercijalizirane novitete. Mi smo si postavili na početku zadatak da budemo bolji nego prošla izložba, 10 do 20%. Mislim da smo po broju izložaka i ukupnom kvadraturi i interesu koji smo izazvali bolji možda i za 20 do 25% nego ranije. Stručni žiri inovatora nagradio je 90-ak inovacija. Najveće je priznanje pripalo upravljačkom sustavu niskopodnih tramvaja Končar Instituta za elektrotehniku, kao najistaknutijoj hrvatskoj inovaciji ovogodišnje ARKE. Mi nismo kupili licencu, mi smo vlastitim razvojem došli, naravno gledajući što drugi imaju, koliko vi to možete uopće vidjeti šta drugi imaju, dakle snimajući njihove karakteristike šta drugi imaju, ne snimove, nego ono iz prospekata što se može vidjeti, iz razgovora što se može čuti i na sajmovima što se može vidjeti, funkcije. Mi smo te funkcije riješili na jednaki ili bolji način sa hardverom koji smo potpuno i softverom koji smo potpuno sami razvili u institutu. Uređaj za odvikavanje od pušenja jedna je od također vrlo korisnih istarskih inovacija. Naime, na čelu i u ušnim šupljinama čovjek ima 3 akupunkturne točke. Ovaj uređaj impulsima određene frekvencije djeluje na te točke i dopire do centara u mozgu koji utječu na čovjekov osjećaj potrebe za cigaretom i postupno smanjuje ovisnost. Poštujući upute, oko 80% pušača se odvikava. Po 1 do 2 minute dnevno, još uz neke dodatke, recimo na poseban način konzumiranja vode, čovjek više nema potrebe za time. Već poznati istarski mirisi za auto ponovili su se. Pojavio se novi miris, mješavina metvice i cimeta, a služi protiv pospanosti u automobilima. Ovdje pak novost nisu bicikli, nego bicikl parking, mehanizam za parkiranje bicikala na javnim površinama. Na sajmu je bilo izloženo i 30-ak učeničkih radova. Ovogodišnja ARKA uspjela povezati znanje, inovativnost, nove ideje, proizvode i tehnologije na jednome mjestu, a u cilju jačanja hrvatskog gospodarstva temeljenog na znanju. Već sad radimo na pripremama za ARKU 2007. budući da ona mora po našoj ocjeni okupiti još više stranih izlagača, znači tu negdje do 30. Razvili smo sa predstavnicima grada razgovor oko toga da je bilo dobro da gradovi prijatelji Zagreba uzmu učešće upravo na tom području inovacija. Jedino čemu se možemo nadati je da će do sljedeće ARKE država ipak učiniti još malo više kako bi potpomogla male inovatore i njihove naizgled jednostavne, ali korisne inovacije, da se ubuduće do tržišta ne bi probijale samo one inovacije iza kojih stoje velike tvrtke i njihov golem kapital. Tehnička kultura sastavnica je opće kulture pojedinca, nacije i naroda. To dobro znaju u Hrvatskoj zajednici tehničke kulture koja je ovih dana proslavila 60. godišnjicu trenutka. S više od 500 udruga i oko 70.000 članova, Hrvatska zajednica tehničke kulture danas je temelj tehnološkog znanja i inovacija u Hrvatskoj. No, nažalost, ne znači to da se i u praksi ta znanja i inovacije dovoljno cijene. Naprotiv, čini se da se zanimanje za tehničku kulturu neprestano smanjuje. Na izvjestan način u ovom momentu malo smo tužni što u hrvatskom školskom sustavu taj predmet koji je usađen među mlade je samo od 5. do 8. razreda osnovne škole, to s satnicom od 1 sata. Ali ovdje dijelimo sudbinu i likovne i glazbene kulture.
U srednjim školama, u organiziranom smislu, ovog predmeta u općim srednjim školama nema. Zato se ne treba čuditi što su u ovom momentu mnogi tehnički fakulteti poluprazni. Istodobno, Hrvatska je zemlja s mnogo inovacija. Njihovu bi razvoju trebali pridonijeti i nedavno otvoreni Hrvatski institut za tehnologije i poslovni inovacijski centar. To više jer naši inovatori, gdje god se pojave, izazivaju divljenje. Sa svjetskih sajmova inovacije nose brojna odličja, ali unatoč tome samo 10% svih domaćih inovacija dođe do tržišta. Ostale ostanu u ladici, a inovatoru budu trošak. Kad će se inovacije i znanje kod nas početi konačno cijeniti? U ovom trenutku vam mogu samo reći jednu stvar. Gledajući proračun i odvajanje otprilike 2003. godine oko 11 milijuna za zajednicu tehničke kulture i sve ove druge aktivnosti koje su išli prema tehničkoj kulturi, one su danas došli na 18 milijuna. Ali ne samo proračunska sredstva koja nisu dostatna. Ja govorim o percepciji znanosti, tehnologije i inovacije u hrvatskom društvu. Na primjer, od otprilike 240 projekata znanstvenih, tehnologijskih projekata koji su ušli u ministarstvo, ali sa ciljem razvoja novih tehnologija, njih je otprilike oko 104, 105 financirano, a 20 njih je već otišlo toliko daleko da su u stanju stvarati nove proizvode, nove intelektualne spoznaje, nove patente i njih 20 može vratiti tu cjelovitu investiciju koja je uložena od 2003. godine, koja je blizu 90 milijuna kuna. Recimo da smo relativno zadovoljni i potporom koja je još uvijek skoro pa više deklarativna nego li materijalna. Jer znate, tehničku kulturu vi ne možete pričati. Tehničku kulturu možete eksperimentalno izvoditi. A riječ eksperimentalno uvjetuje opremu. Oprema izaziva ulaganja i to je ono što je u sukobu sa sadašnjim vremenom. Osim novca, napominje Markotić, valjalo bi ponovno animirati mlade. Dodatni rad s darovitim učenicima trebalo bi omogućiti i nastavnicima, jer se većina iznad prosječne djece u sadašnjem školskom sustavu utapa u moru prosječnosti. HNOS i novi pedagoški standard te bi probleme trebali riješiti najkasnije za 3 do 4 godine, obećava ministar Primorac. No smatra da su već i sada postignuti neki pomaci. Potpuno drugi koncept nastave imamo gdje kroz skraćenu satnicu dajemo puno više prostora za izvannastavne aktivnosti. Upravo je to spomenuo i dr. Markotić i to je ono gdje je tehnička kultura napravila svoj iskorak danas, a sutra već i neke druge aktivnosti. Ja vam moram reći, brojni roditelji, poduzetnici, liječnici kroz taj sat dolaze u školu i djecu, svoju vlastitu ali drugu djecu uče poduzetničkim sposobnostima, bankarskim sposobnostima, uče ih nekim znanstvenim disciplinama koje nastavnik ne može znati i to je ta škola po mjeri učenika, škola koja je zapravo prilagođena potrebama djece, a ne nekim pukim, ja bih rekao, zacimentiranim planom i programom koji se nije mijenjao 20 ili 30 godina. U doba kada se Hrvatska približava Europi, buduće će aktivnosti Hrvatske zajednice tehničke kulture biti usmjerene prema Hrvatskoj kao društvu znanja koje će biti u službi gospodarstava. To je cilj i zajedničkog projekta Ministarstva znanosti i gospodarstva, jer jedino znanje koje oživljava i unapređuje domaće gospodarstvo može jamčiti napredak naše domovine, kojemu se svi nadamo. Lošinj je, kao i svi naši otoci, najmirisniji početkom ljeta. Tada je aromatično i ljekovito bilje u punom cvatu, no i ovih dana možete uživati u toj ljepoti. Nažalost, mnoge su livade napuštene, a makija spriječava razvoj miomirisnog bilja. Smetalo je to i Sandri Nikolić, koja je odlučila sačuvati mirise svog djetinjstva, te omogućiti i drugima da u njima uživaju. Tako je nastao mirisni vrt, točno između Velog i Malog Lošinja, u neposrednoj blizini glavne prometnice. Djetinjstvo je bilo bezbrižno ovdje na otoku, sigurno, ko što i naša djeca još uvijek imaju bezbrižna djetinjstva, a moje je bilo ovdje na ovom pašnjaku, na ovoj livadi, tako da je tu se vjerovatno ne idu davno rodila ideja da se napravi možda ovaj mirisni vrt, jer me uvijek fascinirali su mirisi i boje našeg bilja na otoku. Naša hotelsko poduzeće ovdje Jadranka na otoku Lošinju je isto pokazao veliki interes i prije 10 godina kad sam počela sa tim malim programima po hotelima, pogotovo u našem hotelu Belvi na Čikatu, tu su počeli prvi programi. Oni su pokazali uvijek interes da to sve zajedno razvijamo i da našim gostima ponudimo dio naše prirode. Ja mislim da će to još dalje suradnja ići, jer i naša turistička zajednica i grad je zainteresiran još da sve zajedno to proširimo i da se pokažemo svijetu mirise, boje i okuse Lošinja.
Drenjak, lovor, lavanda, ružmarin, majčina dušica i pelin tek su neke od stotinjak biljaka koje je Sandra prikupila putujući po našoj obali. Mnogi joj, cijeneći njezin trud, donose biljke iz svoga kraja. Suhozid i kamena kućica, podignuti po svim pravilima otočkog umijeća, najbolji su okvir ovoj mirisnoj slici. Ja iz ovog vrta najviše vole ponijeti miris, jer to su tako jedne vrećice male koje smo napravili našeg bilja sakupljeno, pa jedan mali purpuri, mirisni purpuri, znači miris odlazi u svijet. U svijet odlaze i fotografije i video snimke. Mnogi će možda baš zbog ovih boja i mirisa opet posjetiti Lošinj. Istra je oduvijek bila poznata po tjestenini koja se ručno izrađivala. Fuži, posutice, šurlice, fidelini, njoki i pljukanci zahtijevali su kvalitetno brašno, svježa jaja, ali i vješte ruke. No, moderna vremena donose i nove navike. Zaposlena žena više nema vremena za sate provedene uz stol s tijestom. Valjak za tjesteninu, takozvani lazanjor, iščezao je iz njihovih kuhinja. Da bi sačuvali stare recepte, supružnici Marići iz Kanfanara prije 20 godina su odlučili proizvoditi izvornu istarsku tjesteninu. Bio sam pomorac dugo godina na stranim brodovima sa posadom Talijanima, gdje sam bio jedini iz Hrvatske. A Talijani svaki dan za ručak, za primo, jedu tjesteninu. Pa evo, sinula je ideja zašto ne imamo i mi kad imamo tako krasne naše domaće hrvatske tjestenine, zašto ne imamo uvijek neku tuđu isticali, ako imamo i mi i fuže, i pljukance, i pasutice, i krčke šurlice, i ne znam još koje sve naše vrijedne domaćice koje mjese doma tjesteninu. Sami početci zbilja bili su dosta teški. To je bilo 87. godine, u vrijeme bivše Jugoslavije. Bili smo drugi koji su se bavili privatno proizvodnjom tjestenine. Prvi koji se bavio bio jedan gospodin iz Vrhnike. Suprug je išao do njega, ali jednostavno niti u dvorište mu nije dao. I možda ga je to još više zaintrigiralo, jer jednostavno u njemu se rodila ta želja da pravimo nešto drugačije, nešto novo, nešto čega nema. I tako je krenuo. Išli smo po Italiji, tamo je tražio strojeve. I onda su počele normalno muke, nije bilo ambalaže, kao što je danas interneta, tada nismo ga poznavali, nije ga vjerojatno ni bilo. Nisi mogao doći do nekih podataka, nego se to sve sistemom vlastite kože isprobavalo i tako da su ti početci zbilja bili dosta teški. Upravo u to vrijeme porečki hotelijeri i ugostitelji u svojim su jelovnicima počeli nuditi i tradicionalna jela. Izvornu istarsku tjesteninu do tada su proizvodila samo rijetka domaćinstva, i to ručno, na starinski način. Ono što su nudili Marićevi bilo je idealno, no valjalo je doći do potrošača i uvjeriti ih u kvalitetu svoje tjestenine. Počeli su na pulskoj tržnici. Polako smo počeli spremati stroj za izradu tjestenine. Bilo je par varijanti dok se stroj nije usavršio sa pomoć talijanskih stručnjaka. Usavršili smo stroj koji danas dnevno proizvodi 80 kila fuža na sat, to jest zamjenjuje oko 80 žena. U suradnji sa stručnjacima uveli su mnoge inovacije u proizvodnji. Jedne su povećale kvalitetu proizvoda, a druge su štedjele dragocjeno vrijeme. Njihova tjestenina ne izlazi kroz kalupe, nema pritiska i gubljenja svojstava. Valja se na valjcima. Nakon toga se, da bi zadržala svoju čvrstoću i elastičnost, pasterizira i odlazi na rezanje. Marićevi se naročito ponose dijelom proizvodnje gdje se radi ručno. Zahvaljujući i mladim obiteljskim snagama, uvode nove, inovativne proizvode različitih okusa i osvježavaju ih novim dizajnom. Prvi su koji su počeli nuditi i smrznutu tjesteninu. Zato i ne čude brojne nagrade koje su osvojili. Da Marićevi uz poslovni i inovativni imaju i dovoljno socijalnog senzibiliteta, dokazuje i popularna fužijada. Došli smo do ideje i da napravimo baš ono izvorno fužijadu, kako domaćice su nekada mjesile fuže. I ta ideja se ostvarila prošle godine, krajem 7. mjeseca, kad je inače sadržava smotra istarskog goveda volova u Kanfanaru. U sklopu te manifestacije napravili smo fužijadu sa našim domaćicama. Kanfanar je na neki način postao poligon, dakle se znanje o proizvodnji tjestenine širi dalje.
Marićevi svoje znanje i iskustvo nesebično dijele s mnogima koji dolaze kod njih po savjet. Uskoro očekujemo nove proizvođače iz drugih krajeva naše zemlje, gdje također postoje neki stari recepti za izradu tjestenine. U Briselu je predstavljen prototip vozila koje može prijeći 2885 km sa samo 1 litrom biogoriva. Vozilo su konstruirali francuski studenti i s njim su u svibnju pobijedili na ekomaratonu. U Europi se planira uštedjeti 20% energije do 2020. godine, a u tome će veliku ulogu imati ušteda u prijevozu. Iako ovakva vozila nećemo uskoro vidjeti na cestama, ona ipak pokazuju da stari kontinent može naći rješenja za probleme s energijom. A japanski proizvođač automobila Honda uspio je razviti tehnologiju za dobivanje bioetanola od rižine slame i stabljika kukuruza. Dosad se alternativno gorivo proizvodilo od jestivih dijelova kukuruza i šećerne trske. Posebni mikroorganizmi djeluju na celulozu i vlakna i proizvode jeftino gorivo, koje ne onečišćuje okoliš. Elegantno rješenje. Pitanje je samo hoće li zaživjeti. Na godišnjem sajmu igrica u Tokiju i ove su godine prikazani najnoviji modeli konzola i softvera, a sa svojim novitetima došlo je rekordnih 150 proizvođača. Na jubilarnom 10. tokijskom sajmu Sony i Microsoft predstavili su novu generaciju Blu-ray DVD playera visoke definicije, koji omogućuju bolju kvalitetu slike i animacije. Kako stati na kraj puževima u vrtu dosjetio se Nikola Batistić iz Kanice kod Trogira. Složio je na izgled banalnu, ali vrlo korisnu napravu koja se sastoji od 2 poklopca od tegle za cvijeće i metalne šipke. Na donji poklopac stavi se preparat koji privlači puževe. Potom se sa šipkom preklopi. Šipka je dovoljno dugačka kako bi se naprava mogla utaknuti u zemlju i kako bi održavala ravnotežu da je ne prevrne vjetar. Kad pada kiša, onda taj otrov ostaje taj mamac ostaje u toj zamci i on se zapravo ne razlijeva po zemlji. Kad se zalijeva vrt, isto tako, bez ikakvih posljedica da će se to razliti. I Batistić je, kao i mnogi, više puta bio neugodno iznenađen kada bi u vrtu zatekao puževe i uništeno povrće. Pokušavao ih je istrijebiti različitim kemijskim preparatima, no bezuspješno. Samo bi zatrovao zemlju. S njegovom napravom to se ne može dogoditi. Ona bi mogla poslužiti i za hvatanje jestivih puževa, pod uvjetom naravno da se umjesto otrovne kemikalije rabi nešto neotrovno za ljude, a da je privlačno puževima. Svoju bi inovaciju Batistić mogao i sam proizvoditi, jer nije složena i ne zahtjeva velik početni kapital. Tržišna cijena bila bi vjerojatno 10 kuna za komad. Početkom mjeseca u Minhenu je održana IBA, najveći svjetski sajam inovacija i novih tehnologija u pekarstvu i slastičarstvu. Izložene su peći koje štede energiju, automatizirani strojevi koji ubrzavaju proizvodnju i stvaraju kvalitetniji proizvod, te inovacije koje oduzimaju dah. 5 naših izlagača predstavilo je svoje znanje i inovativne proizvode. Ponadajmo se da će ih uz malo veću potporu na sljedećoj IBI biti još više. Prilagođavanje novim tržišnim uvjetima potaknulo je hrvatske kompanije da razviju odjele odgovorne za upravljanje financijskom imovinom, likvidnošću i rizicima. U Opatiji je održana 3. godišnja konferencija Hrvatske udruge korporativnih rizničara. Zahvaljujući suradnji s Info Arenom, okupljeni su vrhunski predavači koji su svojim iskustvom i poznavanjem prakse najbolji izvor novih znanja. Predstavljeni su i novi ekonomski trendovi vezani za pridruživanje Europskoj zajednici. Cjelokupni materijal dostupan je i na webu, te personaliziranim DVD-ima, što je uveliko olakšalo dostupnost i preglednost sadržaja prije i nakon konferencije.